Drage moje, dopustite da vam predstavim malu hobotnicu, novo stvorenje iz moje tvornice Mašte, nastalo povodom prolaska u top 5 finalistica Nix Face Awards Hrvatska natjecanja. Pogledajte kako je nastala i glasajte kako bi mala hobotnica otplivala do kalifornijskih voda Tihog oceana, što bi je učinilo najsretnijom hobotnicom na svijetu. Kao svaka prava dama, mala hobotnica voli nositi šešire, a posebno su joj dragi oni ukrašeni plodovima mora, pa sam je upravo takav izradila. Pomoću vrućeg ljepila na obruč za kosu sam najprije zalijepila konstrukciju od filca, a zatim ga ukrasila školjkama i ribarskom mrežom. Ježinac će je štititi od neprijatelja iz morskih dubina, a zvjezdača na šeširu dostojna je samo pravih morskih zvijezda. Krakove, čak 8 njih, izradila sam iz morskih otpadaka. Outfit male hobotnice ekološki je osviješten, baš poput nje. Konstrukcija krakova je od savitljive žice oko kojih je omotano nekoliko slojeva vrećica. Folija na kraju učinit će krakove glatkima i stvoriti savršenu podlogu za tekući lateks i boju. Krakove sam zatim pričvrstila na još jedan obruč za kosu i ukrasila pipcima od drvenih kolutova obojenih u bijelo. Na kraju sam čitave krakove obojila u bijelo, potom ih ukrasila bojama i šljokicama. Vrijeme je za hobotničen makeover. Kosu sam okrotila velikim količinama gela i bijelog laka, a zatim se bacila na podlogu. Koristila sam najsvjetliji puder i korektor u svojoj kolekciji jer mala hobotnica živi u morskim dubinama gdje sunce ne prodire često. Korak u nastajanju male hobotnice bio je koncept na papiru, pa sam se njime vodila kod daljnjeg rada.
Bijelom olovkom iscrtala sam osnovne linije koje će mi olakšati nanošenje boja. Krenula sam od kapaka koji su u zelenoj nijansi i prema rubu glave postepeno prelaze u plave tonove, dok su u unutarnjem kutu oka i ispod obrva žuti. Boje se stapaju jedna s drugom, pa je korištenje iste kiste preporučljivo. I za kraj, hobotničin omiljeni bijeli liner. Mala hobotnica ima vrlo zanimljiv oblik čela s bijelim istaknutim linijama i udubinama šarenih boja, baš poput onih oko očiju. Tamnim bojama stvorila sam dodatni osjećaj dubine, sjene i škrge koje čine hobotničine obraze isklesanima, što je trend u svijetu podvodnih bića, baš kao i strobing povišenih dijelova lica. Za razliku od ljudi, hobotnice vole svoj nos šminkom učiniti vizualno širim. Hobotnice su opčinjene ribljim make-upom, pa sam za malu hobotnicu stvorila efekt ljuskica odbačenom čarapom s plaže i šljokicama koje sam utapkala preko obojenih dijelova lica. Pritom se čarapa ne smije micati kako bi ljuskice bile što urednije. U međuvremenu se hobotnici ispraznila baterija, a dok je čekala da je sunce napuni, ukrasila sam je biserima iz morskih dubina i stavila joj umjetne trepavice od morske trave. Zatim sam joj nacrtala usta kojima nije bila zadovoljna, pa ćemo je malo kasnije poslati kod gospodina Klještića kako bi ih učinio većima. A zatim je stiglo vrijeme za malo magije i optičke iluzije, gdje se mala hobotnica iz žene pretvara u divno morsko biće. Veće usne, nos na novom mjestu, istaknute konture čela te sjajne usne za kraj učinile su malu hobotnicu pravom damom. Zatim se sjetila da joj je potreban vrat, pa sam joj ispunila i tu želju pomoću malo bijele boje i sjenčanja. Sve što je preostalo je zakačiti joj krakove i staviti šešir na glavu kako bi postala prava dama od hobotnice. Mala hobotnica je sad spremna za put, a sve što je potrebno za kartu Los Angelesa je tvoj glas podrške, a ja joj želim sretan put i ispunjenje snova.